Josip Jović, Aržano kod Imotskog, 21. studenog 1969. Plitvice, 31. ožujka 1991. Bojnik Hrvatske vojske, posmrtno, bio je prva hrvatska žrtva u Domovinskom ratu. Potječe iz skromne obitelji, a roditelji Filip i Marija uz njega brinuli su se i o sinu Tomislavu te kćerima Franki, Mirni i Aniti. Osnovno obrazovanje završio je u rodnom Aržanu. Dana 5. kolovoza 1990. godine dragovoljno odlazi u Zagreb, gdje se pridružuje aktivnom sastavu Ministarstva unutarnjih poslova, postavši pripadnik jedinice za posebne zadatke Rakitje. Prije svoje tragične pogibije na Plitvicama sudjelovao je i u akcijama u Pakracu i Petrinji. Dana 26. ožujka 2015. predsjednica Republike Hrvatske Kolinda Grabar-Kitarović u Aržanu je majci posmrtno odlikovanog Josipa Jovića uručila red Nikole Šubića Zrinskog za junaštvo u ratu.